Blažena Djevice Mario, presveta Majko Spasiteljeva i Majko Naša, riznico milosti i utjehe u svim bolima i žalostima, tebi je dana snaga sućuti kojom majčinski pritečeš u pomoć svima koji te ponizno zazivaju u trenucima kušnje i u traženju nade. Ti, majko ožalošćena, koja si u srcu proživljavala patnje na tijelu i duši svoga božanskog djeteta, od trenutka začeća po duhu svetome i njegova utjelovljenja u tvom blaženom krilu. Čula si prorošto starca Šimuna da će ti mač boli probosti dušu. Sa svojom si obitelji bila izložena progonstu da bi sačuvala život za život svita. Osjetila si tjeskobu zbog nestanka sina koji je poučavao u očevu domu. Sela si ga s križem i pod križem izmučena, dok je u muku ponio sve naše grihe. Bila se s njime u smrtnome času, dok je duh predao ocu, a tebe nama za majku. Primila se njegovo tijelo u svoje krilo, da bi iz krila zemlje bilo vraćeno u krilo očevo i nama pripravilo mjesto u krilu Abrahamovu. Susrela si se s Kristova groba, da bi nam uskrsnom vjerom podarila svjetlo. Milosti i milosrđa puna, pogledaj rane svi koji trpe, ne uskrati nam svoga zagovora, da svjedočimo rado spasenja, pridruženi o tajstu križa. Tvoj nas majčinski pogled gleda s naših oltara, njega susrećemo na trgovima i ulicama, na raskrižima i putovima, u našim obiteljima i domovima, toliko si puta bol nas vjernika držala u svome kriru i blažila svojim srcem pružala si ruke prihvaćanja i vraćala nas u milosni zagrljaj gospodina koji traži zalutale i raduje se raskajanima na rane puka spuštala si melem istoga duha koji je osjenio tvoju vjernost i anđele si svjetla prizvala u tamu da jasnije čujemo radosnu vijest da dodinu nam srce i obrišu suze, da osjetimo nježnost ruke koja vodi, da slavimo Boga patnjama svojim u Kristovoj patnji od kupljenja Majko Majko spasonosne boli, pridruži nas o tajstu križa radi našega obraćenja i spasenja, radi posvećenja naših obitelji i cijeloga nam naroda. Izmoli nam utjehu i snagu u izgrađivanju Božje kraljestva u kojemu će svaka suza biti otrta, u kojemu ni plač ni bol ne postoje. Pomozi nam majko da po otajstvu boli postanemo sudionicima slave Tvoga Sina, Isusa Krista Raspetoga, koji kao uskrsli živi u vijeke vijekova. Amen.